već su vas nazvali i vidovitim jer ste nedavno komentirali da bi se Škoro trebao povući i da bi se trebao povući tako i Mlinarić biti nasljednik. Mlinarić je pošten, to mi je rekao Fred Matić, manitelja, ali to je poželjno i potrebno, ali nije dovoljno da bi se vodila ozbiljna stranka, a ono da se stvarno povući. Rekomentiram i svoju bivšu stranku, neću i nešto što u stvari nije stranka. Jeste li bili upućeni u to što će se možda dogoditi? Nisam, takve stvari ne znam, recimo, ali da se sad negdje puha ili krčka nekakva teroristička zavjera, ja bih to, ako itko u državi zna, to treba znati također prvi ili drugi, prvi treba znati. Ali to hoće li bilo Škoro da dosta to me zanima, ko želite. A možete li komentirati činjenicu da je gospodin Mamić 45 milijuna kuna preko svoje supruge uplatio proračun? Da je uplatio, to je bilo mi dobro, da je to napravio 20 godina. I je tad bio bogat čovjek i ne znam šta mu to. Očito ni danas nije siromašan s obzirom na iznos, kako to komentirate, tako veliki iznos u takvog... Dobro, nije pokrao tim medijima, šteti u državu. A njegovi odnosi s nogometašima i Dinamom to uopće ne zanima. To su njihove stvari, vidim da ga Dinamo brani. To što govorim će mi neki moji prijatelji zamjeriti, ali možda da govorim, dakle, Mamić je u svom core biznesu bio vrlo uspješan, i bez kolozan, ali to nije nikakav karitativni biznes. On je nogometni menadžer, čovjek koji radi za novac, kojem je javni utjecaj bio bitan i meni je dan danas neshvatljivo zašto se doveo u takvu situaciju, nije mogao. Bio bi jednako bogat. Nikad kao Bill Gates, ali bi bio s njim i bez toga.